Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam udjeli svećenički zvanja. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam udjeli svećenički zvanja. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam udjeli svećenički zvanja. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Bravo, kraljice, majko milosrđa, života i slasti, upanje naše zdravo, tebi vapijemo, dok nam i sinovi nevini
jedna Božja ljubav koja nas ne napušta same u teretu života i u tom slabom tijelu, nego nam dolazi biti snaga kao kruh i vino tijelu i oduševljenje, tako on u tom kruhu Bog je može kako, ne samo, ali vjerujemo, dolazi da nam bude snaga duš, drugim riječima svjetlo u tami života. Pa priznajmo da smo slabi, da smo samo svijeće bez fitilja koje ne mogu svijetliti ako se ne drže ovog svjetla koje nam daje snagu da budemo kršćani kako je to vjerovala sveta Barbara. Pa priznajmo Bogu svoje grijehe i propuste, da te snage koje nas ne napušta, koje nam uvijek raspolagaju i danas se držimo i da nas prosvjeti. I spovedimo se. Bogu svemogućemu i vama vraćo, da sad riješi mnogo novo, mišlju, riješu, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim vašu Mariju vas za djecu, sve anđele i svete i vas vraćo, da se molite za me, Gospodine Bogu našemu. Smilovam se svemogućemu
Kristijana će izbiti s njegova korijena. Na njemu će duh Gospodnji počivati, duh mudrosti i umnosti, duh savjeta i jakosti, duh znanja i straha Gospodnjem. Zatim će ga strah Gospodnji, neće suditi po viđenju, presuđivati po čuvenju, već po pravdi će suditi siromasima i sud prav izricati vjernima na zemlji. Šibom vidjeti svoje oširuće silnika, a zatom iz usta ubiti bezbožnika. On će pravno opasati bokove, a vjernošću bede. Vuk će prebivati s jagnjetom, ris ležati s kozličem, tele i lavić zajedno će pasti, a dječak njih će voditi. Krava i kukavica zajedno će pasti, a mladunčad njihova skupa će ležati, lav će jesti slavno ko govedu. Na drugom bujnom igrat će se doječe, sisan će će ruku zavlačiti u lego zmije. Zlo se više neće činiti, niti će pustošiti na svoj svetoj gori mojoj. Zemlja će se ispuniti spoznajom Gospodnjom, kao što se vodom pune mora. U dan onaj, jiša je izdanak zviknut kao stijeg narodima, puci će željno tražiti i prebivalište njegovo bit će slavno. Riječ Gospodnja. Amen.
one dane pojavi se Ivan Krstitelj propovjedajući u judejskoj pustinji. Obratite se jer približilo se kraljevstvo nebesko. Ovo je uistinu onaj o kom proreče Izaija prorok. Glas viče u pustinji, pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Ivan je imao odjeću od devine dlake i kožna pojas od okova. Hranama ubijaku skakavci divni med. Grnuo k njemu Jeruzalem, sva Judeja i sva okolica Jordanska. Primali su od njega krštenje u rijeci Jordanu i ispovijedajući svoje grijehe. Kad ugleda mnoge Farizeje i Saduceje gdje mu dolaze na krštenje, reče: Lego, Gujni, ko li vas je samo upozorio da bježite od skore srčbe? Donosite dakle povod do ostranu braće i ne usudite se govorite u sebi, imamo od zabraha, jer kaže vam, Bog iz ovoga kamenja može podići djecu Abrahamu. Već je sjekira položena na korijen stable. Svako dakle stablo koje ne donosi dobroga roda, sjeće se i u oven baca. Ja vas istina krstim vodom na obraćanje, ali onaj koji sa mnom dolazi jače od mene. Ja nisam dostojan obuću mu nositi. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. U ruci mu vijača pročistit će svoje gumno i skupiti žito u svoju žitnicu, a pljevu spaliti ognjem neugasivim. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre u Kristu, mi smo slučaj. Samo počinu.
farizeji i saduzeji, a na kraju će Isusa razapeti. Ne svi, ovi koji su ga tražili, na kraju i Nikodem i Josip Arimatejac i drugi su se držali njega. Pa i nama kažu da se držimo te farizejštine. Pa evo, poslušajmo riječ. Čuli smo i dobro smo slušali. Već davno, ono mi zaja prije nego se Krist rodio, navješta njegov dolazak. Ovaj i onaj konačni. Šivom riječi svoje uništit će sinnika. A to znači uništene i okole, koje bi bili gospodari drugim ljudima, koje bi bili veliki ili glavni da sam svijet kupe i da ga imaju. I, a onda kaže za dalje, da će uzimati ove slike, da će usti sjanje tog leža, da će u djetru, u lijevo vojne djete moći ruku vlačiti. To su samo slike koje mi zanija, da će biti unapred, kako će Bog doći to zlo koje nam ne da budemo Boži, koje nas uvjerava smo kao Bog. I zašto da ne bi onda bio gospodar drugi? Jer sve ga pamestne uče, a zemaljske računice, lakti i tako dalje. To će biti uklonjeno. Zlo, kaže, na kraju zlo se više neće činiti. Neće se pustošiti na svojoj zemlji. Doći će Isus da navijesti sam Bog. Će doći nakon puno svojih intervencija kroz povijest od onog potopa, pa Sodome i Gomore, kad je uništio ljude, pa misli bolješni, pa onda, onda kula babilonska koja i danas traje, puni smo sebe, nemamo zajednički jezik. To će doći uništiti, a prorok navještava i da će doći onaj koji je glas u pustinji, posljednji prorok, da dokaže ispunjenje svih proroštva i Božjih obećanja kroz cijelu povijest, da će on sam morati doći i od tog jadnog čovjeka napraviti dijete Božje. Od tih umišljenima, sjetimo se na početku Adama i Eve, od te zemlje praksi i prakse se vratiti, ima plan novo tijelo, novu pobjedu koja će biti sklad između duše i tijela. I zato Izaija navješta u Evanđelju, podsjeća Evanđelje Mateje, da je Izaija navijestio Ivana Krstitelja, a on je posljednji u redu starozavjetnih proroka koji će dokazati ispunjenje. Dakle, ono što su proroci, gdje sam Izaija svi navještani i oci i Mojsije i svi pobožni, što je Bog navještao preko pobožni starozavjetnih ljudi, doći će. Evo, Ivan Krstitelj, a vidim da ga imate i tamo na oltar, nego u sliku, nije to on. To je slika koja nas podsjeća na njega, koja je za nas svetinja, nego u život svijeta. On će ga nažalno pokazati, evo jaganjca Božje, evo onoga koji uzima grijehe svijeta. I zato nam taj posljednji prorok pokazuje i svojim primjerom i svojim navještajem šta znači biti vjernik koji čeka Kristov dolazak i koji slavi Boga. Ne možeš biti, nije zaljepen za zemlju, ponizan, oblači se u krzno deli,
samo mrevno krzno imao pojas, neke sandale i nije trebalo puno. Važno da ima nekakvu divlje medalj, nađe i skakljice da preživi, ali važno mu je slaviti Boga. Govori nama, nek ne budemo zalijepljeni za zemaljstvo i za ovo zemaljsku slavu, jer nećemo slaviti Boga, nego ćemo jedni drugima biti ne radost, nego otrov. Pa, ako smo kao fariseji, koji su namještali drugima da trebaju dobre, a sami se nisu držali i nama, može reći veliko bojnje. Ako dođemo samo tu jesti kruh i vino, a ne dati da me taj kruh mijenja. To je vjerovala sveta Barbara. Imala je u ono doba prvo kršćanskog. Kršćani su bili do kraja Kristom osvojeni, progonjeni, prognani, Židovi čak do Rima, apostoli. I namjestili kršćani. Njezin otac kao svi Rimljani Rimsko carstvo, slično kao danas bogovi zemaljski koji hoće upravlja zemljama, državom, cijelom Evropom, tadašnjom, sredozemljom, bogovi koji su pijančini, bludničini i ne znam kakvi su sve bili, a tražili su da ju se klanjaju kao bogove rimski. Među tim velikašima ulizica koliko hoćeš. I kod Maksima cara bio je i njegov suradnik, ali je veliki trgovac zajude za prolazno Barbarin otac, poganin. A odgajao je da bude kao i on filozof, da bude pametno i da znade pametno živiti kako misle oni kojima je tu važno, a tu prazno. Što više ima pameti, pa i svećenik i vjernik, više teologije, a manje srcem vjeruje, tako i političar i svako drugi, a u srcu nema ništa od onog što govori, to su opasni za društvo, za svako, opasniji što su pametni. Zato taj dio skuru, htio je Barbaru učiniti pametno, a nije htio. Nije ni znao za to upravo samo ulizica carske. Kad je išao na put, ostavio je sam, dao je odgojitelja jednog filozofa da nauči mudra filozof Origen. A Origen u uputi je bila bolesna na liječnika koji je bio vjernik. A ona koja je filozofiju studirala je bila dobronamjerna, žela istinu. Očela je da to kršćanstvo o kojem govori taj njezin riječnik, da je to prava istina koja da trebamo ovom sebičnom svijetu biti svjetlo svijeće. To svjetlo treba sve više u nama svijeti. To je svjetlo svijeta, kaže Isus, ja sam svjetlo svijeta, koji ide za mnom, neće hoditi u dan, nego će imati svjetlo života. Nije imao kamo glavu na svijetu. Ptice, svoja grizna, lisice i jazbine, a sin čovječi nema glavu na svijetu, citiram ga. Ona je spoznala, to je ono što ovom ludom svijetu treba u ovoj tami, bogova zemaljskih, trgovaca, konjezin otac, laktaša koji gaze čovjeka. Zar to nije danas tebi i meni pouka? Ne bi za tijelo, za zemaljskim, predaj se Bogu, kojemu, pa to je ljubav.
ljubavi koja je osvojila kršćani, da ne mogu shvatiti ni Rimljani, ni Grci, pa ni Židovi, evo ovi farizeji, ne povijali njihova slepa farizejska, da on sve u jedno zajedništvo skuplja. Pa kad vide hrpe kršćana koje slave svog Boga Isusa Uskrsnog, pa oni se ljube, ovi Grci, ovi Rimljani, gle i onaj rob, sveti Martin, gazda pere svome robu cipele, pa su oni ludi. A na kraju su vidjeli, to je ono što u svijetu treba, mi smo svi ludi, jer smo se dali savesti. Nemamo svjetla, idemo za tamo. I zato nas ova riječ podsjeća da učimo od Barbare. Spoznala Barbara, nema drugog smisla do Krista. On je jedina istina i prava filozofija. Šta će mi utrovanje ako me ne vodi nikud, nego u propast i grobom završi i punom dušom vjera. Do kraja se dala Krista. Došao njezin otac iz puta, a ona se fali na kršćanka. A zna kakav je. Ne boji se šta će reći. Da pači njoj to ponos, a on jesi. Sve je pokušao, da ne govorim dalje, znate puno, da ne govorim dugo, čak i Carulju je izdao maksimum. A onda ju je dao na muke car, a otac podržavao samo da njegovu pamet primi, a ne srce Isusovo, ono svjetlo Isusovo da ne slijedi. Ali ona se ne odriče svjetla, za njoj se izbaki umrti. Trgali su joj meso, palili vatru. Na kraju će osudio carski sud da je u glavu cijepu, a otac u lisica. I biznismen važnije sve nego čovjek, ali master čer. Pravi se važan, uzme sikiru sam djetetu svojemu cijeće glavu. Dokle ide ljudska mudrost u narodnike? Ludost. A ova Božja mudrost daje snagu da se ne bojiš i smrti. I zato Pavao koji je bio Salom, Salom znači velik, Pavao mali, uči tebe i mene, zaključuje u današnjem čitanju. Uistinu, što je nekoć napisano, nama je za pouku zapisano da po postojanosti i utjesi pisma nadu imamo. Tu nadu je imala Barbara i nije se odrisala kraj nikakvih muka ove filozofije koji je htio čača se zeznio Boge mjesnoj otvorenoj duši dao pravu filozofiju smisao života i zajednje. I zato kaže Bog postojanosti utje, kaže se ti Pavlo Rimljanima, a to tebi i meni kršćanine. Dao vam da međusobno budete složni po Kristu Isusu. Kao prvi kršćani, da nam čovjek bude svetinja. Zamisli Rina kojeg su vjeravali da njihovo pravi, oni su Boži, druže se, ne Rina nego zabudio se sa Židom. Oni su Boži. Druži se s Rimljanima, poganima, obraćenim koji isto svjetlo spoznaše kao i kršćani prvi apostoli i drugi koji su prognali. I zamisli ti sad, oni složni po jedan Rimljani krški, nije bilo puno, bile su zajednice, pa i skozna koji se radine, pa ovdje Suopolje, pa ovdje, pa
pa dođemo svi u Svatinu i tamo se nađemo skupa pod tajnom. Pa ja sam sada da se krvoje vir, tebi, brate, sestro, gledaju Boga i ne mogu vjerovati, pa kako se ti vole. A kod nas pakao, to je privlačilo Rimane, dokle god nisu postali kršćanska država, dok je Bog nije dao molitve i uslišanje, pa Konstantin Veliki se uši to ludilo od Sarajeva i sebe proglasi je bio sin Svete Helene, proglasi carom i napravi Petru prijestolje u Rimu. Neki dan smo proslavili Lateransku baziliku. Braću i sestre, Sveta Barbara i mnoge mučenici nam govore, pa ne bojte se gubiti život za bližnje, za ovo svjetlo, ljubav koja se dotle snizila da postane jedan od nas, da nam nacrta kakvi trebamo biti. Ubijamo ga, ne može mrziti, nego moli oče oprosti, posljedni tvoj i moj i danas u ispovjedi, pa zna da mi ne možemo zlo, pa to nisi ti i ja, to je zli. Ne možemo to povjeriti ako se na njeg ne oslonimo. Zato naša ispovjed nije ništa drugo, nego oslanjanje na Boga i priznanje Bože, ne mogu je to opet, hoću, a ne ide, ovo džubre papirno lukavio mi. Pa ništa mi nadužim, ne dam se, ne zakačujem, a sagrišim, a nisam bio. Pa šta će Bog s nama? Kaže, ne znam šta će, nemam pojma koja je to sila pakala protiv nas. A kad se držimo ove sile, svjetla svijeta Isusa i hodimo za njim, ne idemo u tami sebičnosti, nego u svjetlo ljubavi, imamo svjetlo života. I onda trebamo Barbaru slijediti sve koji su vjerovali u ovo svjetlo koje nas uči, kako jedni druge trebamo voliti, pa i kad te ubija. Pa ne znaš zašto te ubija. U pojavu, brat, fizički. Ne slušate ono, ma nemoj ga suditi. Pa da se u njegovoj koži. Ko zna, još bi bio, jer bila bolja od njega. Jer taj sud, čim sudim nekog, Bogom se pravi, ko bi to dao pravo? On zna zašto je pustio ovo da nameni što mu narod kaže, krava stada, žurba, put na sve. Ko zna kako gdje ga je vrag iskušao, pa na ljutio. Jer nju, pa se onda svađamo, jer isto vjerom vraćamo. Kojem svijetu onda mi vjerujemo? Barbarinu, koji je nju dao da radi umre za one koje ubijaju kao i prvi kršćani, nego da je probije. I onda ju slavimo i danas. Zar nju? Zar će se ti slaviti? Zar ću se ja slaviti što sam dobar? Malo poslije. Nema u meni dobrote ako dobrotu u sebi ne pusti. Na sliku i priliku svoju stvori Bog čovjeka. Kako ću ja biti slika Božja ako je uvrđan u sebi i ne dam da se ta slika očeva. Pravi pravzati čovjek, a pravi pravzati sin Boži. Da se ne vidi u meni, kako ću ja biti slika Božja. Moramo čisti duš, to smo danas napravili, ali dati onda sebe toj ljubavi koja pobjeđuje moju i tvoju sebičnost, jer smo rođeni s tom ranom biti kao Bog, Adam i Eva rekao. I danas Adam i Eva muški su, imaju tu ranu kroz koju nas Otac slavio. Pa zašto bi ja dopustio, pa jednu sebič napravila, pa ja nisam još kriv. Ma nisi kriv, ma nisi kriv Boži, da mu pomogneš i vidiš da ga vrag muči, pa sad ćeš i ti, vragu pomoć da mu još ti tereta meniš. Ljubi i ljubav mu pretvara i neprijatelj.
zagovara i govori ova slika Božja, ovo svjetlo koje želi biti zapaljeno u tvojem i mojem srcu. Pa nemoj se sami što si kršćani u svijetu gdje je važnije imati, biti, laktašice, da budeš mali Bog i da uživa. Ma šta tijelo uživa ako ga duša ne vodi? Pa ni te divne naše utakmice, pa koja to je ljepota cijeli svijetce tamo sjediljuje, oni to pretvore kao i navijači u rad potuka, noge ja mogu gubiti psova, samo ako nisam ja kao Bog. A ako je, zato hvala Bogu da je među njima zakon sportski, one kazne, da ja drugo ne smijem fizički, dakle, ni faulirati, ni gurati sve drugo, ali ne trgat nogu pod svaku cijelu da ja budem kao Bog, nego fair play, sve ću od sebe da vidim svoju i tvoju sposobnost. A kad si bolji, ma kao u šaku, evo ti ruka svaka taj čas. Bolje ti, bolje znaš. Da bi se još veću sreću. I skupa se radujemo, a ne radujemo. To uzimam samo jedno, taj divni sport. Ja ga volim gledati. Da vidite kako moji kršćaničani mole na početku, a onda na kraju slavu Bogu kad pobedimo. Jer sam ja s njima ugostio. Navijam i pokračam svjedočim. Proba biti Boži, ne biti svi svaki, pa zato sve ovo govori. I slušajmo se to, pa prikrivujte jedni druge kao što je Krist prikrivio vas na slavu Božu. To je bilo čitano danas. To nam govori Barbara. To nam govori ovo svjetlo, da neće on postati samo svjetlo simbol, nego će biti svjetlo u našem srcu. I Božić će biti koje primjenja smisla u života. Jer je došao radi mene, radi tebe, da bi nas on, odrekavši se neba, uveo u nego, u onaj život koji nego vlada, Boži. Krist je veli vam postao poslužitelje obrezanika da ispuni obećanja dano ocima, a pogani da za milosrđe proslave Boga. Obrezanici, to su danas krštenici. Krist za nas došao da po krštenima dođe i do nekrštenja. Po vjerniku da dođe i do nevjernika. I zato se nemoj praviti da si bolji od drugih, jer vi idete u crkvu, vi ste Božji narod, a drugi dokaži da si Božji. Dokaži da ova naša misa nije tu da ga spremamo, nego da spremam sebe da u meni ode drugima olakša teški život. Pa kako je te teško je vući, kriče na sve i na mene i na tebe, ma olakšaj, nasmi se, pa ti mogu pomoći, ma trse snage koje ja, ti ne mogu, maknit ću se, jer te volim, neću se s tobom svađati. Pa opet ponovno, na kraju ćeš vidjeti, pa šta se dogodilo, to mi sad najbolje prijatelj. Zato što je tražio ljubav, tražio je sliku Božju i našo i zaljubio se u onog koji je u toj slici, u Boga kojeg moramo kao njegovi kršćani, njegovo svjetlo svijeta. Vi ste svjetlo svijeta, vi ste grad i moli citiram ga. I ako imamo njega u sebi, osvajat ćemo druge s njime i poželit će i sami doći. Pa gle kako se vole, pa zato se ispasi i umirati i tako, i biti bijele vrane, i budale, i lude, kao
kaži kako hoćeš, ali lakše mi je biti lud za Boga, nego pametan za zemaljsku trgovinu i bogatstva koja me samo muče, a ništa mi ne daje. A kad si Boži bogat, možeš biti i materijalno. Ne robuješ, nego olakšavaš drugima oko sebe život. Bogat može biti u drugim smislu, u drugom smislu. Zato dajmo se Bogu da ovo svjetlo koje sve veće na zemlji, sve više palimo svjetla prema Božiću, da upali naša srca, pa da Isus po nama kršćanima, kao po primjeru prvih kršćana i svete Barbare i njegovim zagonnim zagonnikom pomogne da to svjetlo zasja i u našem kraju. A to je ljubav koju smo svi želili, jer je čovjek devalvirao do daske, izgubi vrednost više nego naša ljubav. Zato dajmo se Bogu i molimo svetu Barbaru da nam ne da otići od svjetla bez kojeg smo u danu života, a to je od Isusa živog koji želi biti u svojoj crkvi. Mi smo njegovo tijelo ako mu se dajemo. Amen. Evo spovijem svoju vjeru u Boga koji nad izlazi naše svađe. Koliko god mi o njim znamo, još ništa ne znamo. Još nemamo pojma koliko nas voli. To ćemo vidjeti kad budemo prišli, a njegova ljubav očišćeni došli k njemu. Vjerujete li u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegovog, jedinog Gospoda našega, koji je začeo po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, trpio, bio pokupan, koji je mrtvi uskrsnuo i sjedi s desne Ocu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, Općenstvo Sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujem. Tako vjerom u njegovu dobrotu molimo bez obzira kak smo bili slabi, ne gleda on na našu slabost, nego na našu nepomirljivost sa grijehom, da nas pomogne po zakonu svete Barbare da budemo nositelji njegovog svjetla. Dođi i spasi svoj narod, Gospodine. Dođi i spasi svoj narod, Gospodine. Po onima koji predvode crkvu, dođi siromasima, zapuštenima, prezrenima i odbačenima, molimo te. Dođi i spasi svoj narod, Gospodine. Po nama, svojim izabranicima, dođi ljudima svih rasa, kultura i boje kože i spasi ih, molimo te. Dođi i spasi svoj narod, Gospodine. Preko naših života opominji i pozovi na obraćanje okole i umišljene i sve oni koji ne donose plodove pravednosti, molimo te. Dođi i spasi svoj narod, Gospodine. Daj, Gospodine, da jedni druge prihvaćamo i podupiramo na putu spasenja, molimo te. Dođi i spasi svoj narod, Gospodine. Gospodine, daj da se tvoj poslanik Isus očituje kao stijeg narodima i neka se više ne čini zlo na našoj zemlji, molimo te. Dođi i spasi svoj narod, Gospodine.
Zato usliši naše molitve i pomozi nam svojim duhom da činimo to općinstvo sveti u koje vjerujemo zajedništvo svojim sinom po Kristu gospodinu našem. Thank you.
Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On je već došao uzevši naše smrtno tijelo, ispunio pradavni Božji nauk i otvorio nam put vječnog spasenja, da bismo, kad ponovo dođe u slavi veličanstva, napokon u očitu daru primili ono što sada kao obećano budno čeka. I stoga s anđelima, arkanđelima, s prijestavima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Našim Antunom i sveukupnim svečanstvom.
Spomeni si naše braće i sestara koje usnuše u nadinu skrsnuća i svi koji preminuše u tvom smilovanju privedi svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se i svima nama, da zavjedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zavičnikom, s blaženim apostolima, sa svetom Barbarom i sa svima svetima, koji su živjeli u tvojoj ljubavi da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. U Kristu i s Kristom minu u krivicu, tebi po Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjere kova. Pokazao nam i dokazao da smo djeca Božja i Otcu nas naučio molitvu, pa s njim u Duhu Svetom sjedinjeni i danas kažemo tu molitvu koja je zapravo program kršćanskog života nebeskom Otcu. Oči naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Boga milosrđa budemo svada i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Jer tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj daj. Molimo, ne gledaj naši grijehi, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vijekova. Amen. Rekao je da se zlo više neće činiti, a Isus kaže, mir vam ostavljam, ne bojte se. Zadnji ima Bog. Pa ako mu vjerujete, mir Gospodnji bio uvijek sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Družite mir jedni drugi. Thank you.
evo jaganca Božja, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago nam, pozvani smo na Gospu jaganče. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Ti je Hristovu sačuvaš. Sveto priče dijelit će se ovdje ispred oltara. Ja ću doći gore na hor i vratit ću i ja ispred oltara. Yeah.
pravo, Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i u času smrti naše. Amen. Milo službenice Gospodin, neka mi bude po riječi Tvoje. Pravo, Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, onaj sljedeći tjedan opet će biti
Dakle, u nedjelju u Bagiću u 8, pola 10, u Zaboniku 11, ovdje u sljedećoj nedjelji. Hvala svima onima koji su na bilo koji način pomogli, ovaj današnji dan ovdje u crkvi, a onda i sada nakon svete mise u župnom uredu bude kako treba dostojanstvo. Evo, u istinu od srca, hvala svima koji evo, su svoje srce dopustili, otvorili za ono što sam prošli nekaj rekao. Za kapelu sve dane dala je Maja Bilić 50 eura, a za župnu kuću Nikola Merkovac 250 kuna. Hvala vam lijepo, hvala i svećenicima koji su danas evo ispovjedali i u župi Calona i ovdje u našoj župi, a onda i pretvorite do Nisnog Slavlja, koji uvijek da ima nešto reći, pitak. Pa nisam ja prošli puta? Ma nisi prošli puta, već je prošlo dosta vremena. Imamo mi malo više Blagdana ovdje, pa onda za Svetu Barbaru već dugo nije, ali to sad i nju počastio, evo hvala. Ne da. Za Svetu kad je to ne. Evo hvala. Me to teško ne pada. Hvala Bogu. Od srca vam hvala. Evo ugodno vam je laka noć. Nek vas Gospodin čuva, nek vas blagoslovi. I zagovor Svete Barbare vam pomogne, a sada ćemo evo nakon blagoslov, odnosno sada ćemo izmoliti Barbari molitvu, a onda ćemo primiti Božju blagoslov, obići dok bude pjesma trajala oko oltara Svete Barbare i Božje svoje kućama. Blagoslovio vas svemogući Bog.